ništa. Dobro došli u bijelo-plavi klub, u naše osječke nogometne redove. Osijeka, prosimo Crvena jače sve simpatizere kluba, posebno je... utakmice protiv Rijeke i da zabijete 3 gola. Bravo, evo ovo je zaista lijepa želja. Da pobjede 3-0. Da pobjede. I to je dovoljno, jel' tako? Uputili poneku poruku. Vaše bilo lijepo.